Lesnina. Kreirajmo dom zajedno. Ponekad je samo jedna stvar dovoljna da bi se u interijeru postigao određeni ugođaj. Mnogi bi voljeli da taj ugođaj ima malo luksuzniju notu. Dizajner interijera Mate Kušević otkriva nam da se to može postići odabirom materijala. U ovom primjeru smo odabrali imitaciju mramora iz razloga što je puno zahvalniji za održavanje od klasičnog prirodnog mramora koji sam po sebi je vrlo porazan i s vremenom bi izgubio na boji i sklonio oštećenjima. Osim detaljima, obilje u prostoru možete postići i dizajnerskim trikovima. Bogatstvo smo u ovom slučaju naglasili sa količinom bilja, a luksus smo naglasili sa zlatnom teglom koja odgovara u ovom interijeru. Za stilski uređen interijer važan je odabir namještaja. Poželjno je da on ima dozu bezvremenosti, odnosno da je uvijek u modi. Evo kakav on treba biti. Velike komade namještaja birajte da su bazični, odnosno da su jednostavni, da su čistih linija, materijali otporni, boje da su vrlo jednostavne, u jednostavnom spektru boja koje se lako nadopunjuju onda sa nekim žutim, plavim, crvenim šarenilom, odnosno da biramo sivu, bijelu, crnu, bež, drvo. Takvom prostoru jednostavno se i brzo mijenja lice, dodavanjem novog tepiha, razigranih klub stolića i dekorativnih jastuka te vaza. Jedan dio doma posebno se ističe time da ga je dobro urediti bezvremenski. Riječ je o kuhinji koju ne mijenjamo tako često, a mnogi je kupuju i za cijeli život. Ako za nju imate 7 kvadrata prostora, arhitektica Nevenka Vidmar savjetuje sljedeće. Elementi ove kuhinje su smješteni na dva suprotna zida, a donji elementi su u potpunosti riješeni sa izlačnim ladicama, koje su praktične zato što su pregledne kad se otvore. Ove duboke ladice su praktične zbog toga što u njih jako puno stane, te vam nije potreban dodatni skladišni prostor. Osim kuhinja, funkcionalne trebaju biti i spavaće sobe. Ako ne naručujemo namještaj po mjeri, ono što očekujemo od kupovnog namještaja je da također izgleda lijepo, dizajnirano i da više različitih funkcionalnih komada čini jednu estetski skladnu cjelinu. Ovdje je primjer upravo takve sobe gdje drvni dekor i svijetli tonovi prate i ormar i krevet i noćne ormariće. A vrlo zgodno rješenje je da su noćni ormariće zapravo nastavak uzglavlja kreveta pa djeluju kao ta skladna cjelina. Ispod takvih ormarića lakše se čisti, pogotovo robotskim usisavačima koji su danas jako popularni. A za jako male sobe preporučuje se ovakvo rješenje. Ako nemamo zid na koji možemo smjestiti veliki garderobni ormar, dosta zgodno pričuvno rješenje je most, jer taj most koji ide oko kreveta može objediniti spremišni prostor za stvari, poslužiti kao noćni ormarić, može imati ladice i iznad kreveta, iznad uzglavlja, najčešće stavljamo malo pliće ormariće da taj most ne djeluje prenapadno. Može djelovati prozračno, pogotovo ako se poigramo svjetlim bojama, a opet unutra stane puno, puno spremišnog prostora. I za kraj praktičnih stručnih savjeta ostavili smo ideju za uređenje kutka u domu koji služi za čitanje. I za uređenje nam je potrebna jedna jako solidna i čvrsta fotelja sa visokim naslonom, polica po mogućnosti od prirodnih materijala na koje ćemo odložiti naše knjige i poželjno je naravno da taj kutak bude u što udaljenijem kutku našeg doma gdje se možemo opustiti, gdje se možemo dobro osjećati i eto, zavaliti u fotelju i čitati naše omiljeno štivo. A da biste potpuno uživali u omiljenom štivu, trebate biti opušteni. Kutak za čitanje bi u stvari i trebao biti potpuno prirodan, jer dokazano je da znači, prirodni materijali i opuštaju ljude i naše tijelo, naročito nakon cjelodnevnog stresa. Tako da jedna ovakva tapeta ili biljka na polici i prirodni materijali svakako utječu na smanjenje razine stresa. Jer ipak, ovo je dio godine kada treba napuniti baterije, a razinu stresa svesti na minimum.